Svi oporbeni članovi saborskog odbora za graditeljstvo, sukladno našim poslovničkim mogućnostima, uputili su zajedničku inicijativu u kojoj zahtijevaju sazivanje sjednice na temu plana ubrzanja obnove ministra Paladine, tako da konačno možemo čuti o čemu se radi. Naime, što se dogodilo? Ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Ivan Paladina predstavio je, ali samo javnosti putem jednog PowerPointa, plan ubrzanja obnove nakon potresa, poručivši da je jedan od glavnih prioriteta do zime osigurati adekvatan smještaj građanima koji još žive u kontejnerima. Također je najavljena efikasnija i brža nabava, kao i neke regulatorne izmjene. Ono što mi očekujemo je da plan ubrzanja obnove ne bude tek jedna floskula i show koji se odigrava pred medijima, nego da ukoliko ministar doista posjeduje taj plan, a ne samo neke PR doskočice poput one da je ključna dobra komunikacija, da dođe pred saborski odbor, da izloži svoj plan i u dijalogu s oporbenim zastupnicima ustanovimo ne samo plan ubrzanja obnove, nego nama za početak treba uopće plan obnove, jer obnova nikad nije ni započela. Ja ću ovdje samo kratko navesti dva potencijalno sporna dijela onoga što je on ukratko najavio javnosti kao svoj plan ubrzanja obnove. Govorio je o mijenjanju načina javne nabave. Nejasno je hoćemo li koristiti princip dinamičkog sustava nabave ili okvirne sporazume. Podizanje pragova za jednostavnu nabavu ujedno je dodatno umanjilo interes europske građevinske operative da bude informirana o nabavama. Sada ćemo možda imati podizanje interesa stranih firmi da se bave nabavama, a što će biti s domaćim tržištem. Nejasno je što znači najavljeni seizmički certifikat. Ono što je bitno, da to certificiranje ne smije pasti na leđa građana. Imali smo ranije, kao što je poznato, različite druge energetske certifikate koji su služili tome da se dobro plate, a nisu podigli cijenu nekretnina na tržištu, niti time olakšali posao građanima. S ciljem rješavanja takozvane spore obnove, kada govorimo o izmjeni zakonske regulative koja se ponovo najavljuje unatoč svim ranijim oporbenim prijedlozima i činjenici da je oporba ranije jedinstveno odbila najnovije izmjene zakona, Sabor je prije 6 mjeseci donio treću verziju, drugu izmjenu zakona o obnovi. I prema članku 42 istog zakona, sada bivši ministar Horvat donio je novi pravilnik o javnoj nabavi. I taj je trebao ubrzati obnovu. A sada se opet vraćamo na to da to treba mijenjati. Tko je ovdje nesposoban i tko uopće zna o čemu se radi i na koji način ustanoviti sustav obnove? Što su generički tipski troškovnici i hoće li oni otvoriti još jedan prostor za korupciju, jer kao što smo mogli ranije pratiti, to je jedino što je u pogledu obnove postalo efikasno i profunkcioniralo na razini potresom pogođenih područja. Dakle, ponovit ću još jednom, svi oporbeni zastupnici, članovi Saborskog odbora za graditeljstvo, jedinstveni su u svome zahtjevu da ministar mora doći pred nadležni odbor i predstaviti svoj plan ubrzanja obnove i odgovoriti na ova goruća pitanja, da vidimo je li taj plan uopće postoji ili se samo nekim PowerPointom mažu oči javnosti.